Zahvaljujem Zoltane, pozdravljam sve i zahvaljujem. Kao što je Zoltan rekao, tijekom jutra održani su sastanci najprije uže kabineta vlade i naših partnera iz vladajuće većine, a potom i sastanak uže kabineta vlade sa predstavnicima oporbenih stranaka u Hrvatskom saboru, jasno na temu ratne agresije Ruske federacije na Ukrajinu. Ono što mogu vam prenijeti, to je kako je uspostavljen najširi politički konsenzus svih političkih stranaka koje djeluju u Hrvatskom saboru u stavu Republike Hrvatske i vlade Republike Hrvatske prema ovoj agresiji, vojnoj agresiji Ruske federacije na Ukrajinu, i data je puna podrška Ukrajini u borbi za očuvanje svog teritorijalnog suvereniteta i integriteta. Taj se politički konsenzus uspostavio već i u petak, kada smo u Hrvatskom saboru sa 133 glasa za i jednim suzdržanim podržali deklaraciju o Ukrajini, u kojoj smo deklaraciji jasno izrazili i iznijeli stav Hrvatskog sabora prema ničim izazvanoj agresiji Ruske federacije na Ukrajinu i dali podršku Ukrajini i ukrajinskom narodu, izrazili našu solidarnost i spremnost da pomognemo u očuvanju teritorijalnog integriteta i suvereniteta. Također, dogovoreni su i daljni zajednički sastanci za vrijeme trajanja ove agresije koji će se održavati i na razini vladajuće koalicije, ali i na razini predstavnika oporbenih stranaka sa vladajućom koalicijom. Također je i dogovoreno da će idućih dana, o terminu ćete biti upoznati, predsjednik vlade doći u Hrvatski sabor, gdje će onda sve zastupnike u Hrvatskom saboru upoznati sa koracima koje poduzima vlada Republike Hrvatske. Na način, dakle, to bi bilo ono što mogu reći na načinu razinu. Što se tiče konkretnih mjera i odluka, o tome će danas i na sjednici vlade donijeti se niz odluka koje će u stvari predstavljati provedbene mjere ovakvih načelnih stavova Republike Hrvatske. Prije svega nas je predsjednik i resorni ministar upoznali s činjenicom da u ovom trenutku prema evidenciji naše veleposlanice u Kijevu, gospođe Anice Đamić, 35 hrvatskih građana koji su još uvijek u Ukrajini i s kojima su u stalnom kontaktu, tako da u ovisnosti o njihovoj volji, želji i namjeri će naše veleposlanstvo odlučivati i pripremati prvu njihovih odluka. To su uglavnom ljudi koji su tamo žive, udani, oženjeni ili su u određenim organizacijama, pa kroz te organizacije djeluju na području Ukrajine. Druga važna informacija bila je činjenica da će se danas na sjednici vlade pripremiti jedno posebno povjerenstvo koje će pripremati prihvat izbjeglica. Kako nas je upoznao izbjeglica iz Ukrajine, na njih mislim, kako nas je upoznao potpredsjednik vlade i ministar unutarnjih poslova, na razini Europske unije očekuje se negdje oko 3,5 milijuna izbjeglica bi moglo doći na prostor Europske unije ukoliko se ova agresija nastavi. I u ovom trenutku u Hrvatskoj, prema njegovim informacijama, je evidentirano 193 izbjeglica iz Ukrajine i
svrha tog povjerenstva i njihov posao je pripremiti smješta i prihvat tih izbjeglica koji će u narednom vremenu dolaziti u Republiku Hrvatsku. Također nas je predsjednik upoznao sa osnivanjem povjerenstva, čija je zadaća pratiti redovnu opskrbu energenata u Republici Hrvatskoj, kao što smo o tome već iznijeli nekoliko narata stav i podatak da iz Ruske federacije na prostor Europske unije dolazi negdje oko 43% plina koji služi za potrošnju država članica Europske unije. Mi smo u Hrvatskoj tu u dosta povoljnijoj poziciji, jer potrošnja plina u Hrvatskoj se temelji na 22% plina iz Ruske federacije. Svejedno, potrebno je jasno se odrediti prema budućim dobavnim pravcima. U tom kontekstu smo i mi u HDZ-u, jasno i na sjednicama i vladajuće većine, a i sa oporbenim strankama, pozdravili tu činjenicu da Hrvatska, s obzirom na izgradnju LNG-a na Krku, neće imati problema u opskrbi plinom u vremenima koja su pred nama, niti do kraja ove ogrjevne sezone, niti nakon toga. I mislimo da je tim terminalom, tim projektom, u stvari se Hrvatska strateški odredila o budućim dobavnim pravcima i sigurnosti opskrbe plina u Hrvatskoj. Ono što je bilo posebno važno, a čime nas je upoznao ministar Marić, odnosi se na financijski aspekt i reperkusije ove ukrajinske krize, a prije svega u kontekstu činjenice da je Ruska federacija skinuta sa platnog prometa ili SWIFT-a na razini Europske unije, i u ovom trenutku se to skidanje sa tog platnog prometa prije svega odnosi na Rusku središnju banku, a kako i na koji način će u idućim vremenima se odnositi na ostale, prije svega komercijalne ruske banke, to je, se još uvijek razmatra. Ono što je važno, a što je moglo imati utjecaja na Hrvatsku, prije svega na Fortenovu, ministar financija nas izvijestio da što se tiče financijske stabilnosti i redovne opskrbe, Fortenova u ovom trenutku apsolutno ne trpi posljedice te činjenice. Moram reći da je i koalicijske partnere, a i predstavnike oporbenih stranaka iznimno interesirala pozicija Sberbanke, i tu nas je također ministar financija upoznao s činjenicom da je u ovom trenutku određen moratorij od dva dana, odnosno 48 sati, u kojem periodu će deponenti Sberbanke moći preuzimati do 1000 eura poslovnicima Sberbanke, ali ono što je važno, s obzirom da se radi o oko 70.000 deponenata Sberbanke, za njih 99,5% su depoziti osigurani, s obzirom da su u okviru oko 100.000 eura koji su deponenti osigurani od Hrvatske agencije za osiguranje štednih depozita, i u tom kontekstu su jasno i sam predsjednik vlade, a i ministar financija jasno su poslali poruku kako građani ne trebaju, oni koji imaju jasno štedne uloge, odnosno depozite, ne trebaju o tome brinuti. I ono što će još također danas biti na sjednici vlade, to je jasno definiranje vojne pomoći Ukrajini, koja se odnosi prije svega na humanitarnu pomoć i tehničku pomoć. I u tom kontekstu nas je o tome izvijestio i ministar obrane. Također je danas će na sjednici vlade biti riječ i o pripremi zdravstvenog sustava za prihvat ranjenika u Hrvatskoj sa ukrajinske bojišnice, i u tom smislu će se i u tom dijelu provoditi aktivnosti od strane resornog ministarstva. Dakle, da zaključim, na proteklim sastancima utvrđen je, što nam je posebno važno,
taj najširi politički konsenzus, spoznaja da je Hrvatska pravilno postupila i postavila se na pravu stranu u ovim trenucima, koji su vrlo važni za opstojnost Ukrajine kao države ukrajinskog naroda, da je podrška predsjedniku vlade i vlade u svim mjerama koje su do sada napravljene i koje će se napraviti, i koalicijski partneri, a i naši odnosno, predstavnici oporbenih stranaka imali su određene sugestije, pitanja koja su u velikom mjeri i sadržana u današnjim odlukama vlade, i mogu reći da je u tom kontekstu izraženo određeno zadovoljstvo ovakvim postupanjem vlade, i ta suradnja, odnosno razgovori, dogovori oko budućih mjera, koraka i projekata koje će vlada provoditi, a sudim se reći i Hrvatska, kad je u pitanju pomoć Ukrajini i ukrajinskom narodu, dobila je, kao što sam rekao, konsenzualnu podršku na dva jutrošnja sastanka. Evo,